Zagreb. Cijelo primio dojavu da se u Frankopanskoj ulici u Sisku urušila kuća. Odmah po pojavi građana obavještene su hodne službe, vatrogasci su izašli na teren, policija je blokirala ulicu i u tijeku dana u kojim trenucima vrši se očevid od strane policijske uprave Sisačko-moslavačke, nakon toga slijedi uklanjanje zgrade.